naš kud posjedi 18 koreografija. Od toga imamo 12 kompletnih, znači nošnji. Trudimo se da nošnje budu prilično, znači, iste kao što su bile u Hrvatskoj. Imamo i žensku nošnju, ovo je nošnja za hercegovačku poskočicu Linđo. Ima bijela pocuknja, idu bijele štrampice. Haljinica, ima plavu pregaču, imaju crvene marame.